braćo i sestre, poštovani župljani, prijatelji i dobročinitelji. Čast mi je i zadovoljstvo da mogu na ovaj veliki i uzvišeni dan pozdraviti sve vas i da zajedno sa svima vama mogu proslaviti tako veliki jubilej ove hrvatske župe u ovom Velegradu. Ovu svetu misu zahvalnicu slavimo danas s radošću i veseljem pjevajući Bogu hvalu koji je nama Hrvatima ovdje u drugoj domovini dao da po dobročinstvu Njujorške nadbiskupije tako veliki dar, da imamo kutak naše domovine ovdje u Sjedinjenim Državama. Kutak i krov pod kojim smo se molili i mogli moliti, radovati, tugovati i plakati, sklapati ženidbe, krštavati djecu, ispraćati naše drage na vječni pokoj. Kutak i krov pod kojim ste i pod kojim i dan danas možemo slobodno i s ponosom reći da smo katolici, da smo Hrvati i da se tim ponosimo i da tako i dalje želimo živjeti. Hvala ti svemogući Bože na daru 100-godišnjice ove hrvatske župe. Od svega srca u ime svih vas pozdravljam danas predvoditelja ovog svetog misnog slava, uzoritog kardinala gospodina Josipa Bozanića, nadbiskupa i metropolitu Zagrebačkog, koji se radosno odazvao da bude danas sa svima nama i da na ovaj veliki dan predvodi svetu misnu zahvalnicu. Uzoriti kardinalu, dobro nam došli. U ime Otca i Sina i Duha Svetog. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima. Draga braće i sestre, radosno vas sve pozdravljam. I vjernika u današnjem svijetu u kojem živimo, molimo te. Ovdje nazočnoga nadbiskupa kardinala Josipa, sve biskupe, svećenike, redovnike i redovnice, da nas životnim primjerom te dobrim poticajima učvršćuju u vjeri, nadi i ljubavi. Molim. Mržnju i zavist, kroz molitvu i dobra djela, molim te. Da i nadalje mogu svoju vjeru i kršćansko poslanje prenositi na generacije koje dolaze iza nas. Molim te. Očaš životne boli. Molim te. Tebi Bogu živomu i vječnomu, svima im udjeli vječni pokoj i pribroji ih svojim svetima i blaženima u nebesama. Molim
Agustina kaže kao znak na ovo slavu. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Vidite nacionalni identitet, na kršćansko ime, možete s ponosom ovdje zajedno i reći svima tko ste. Ako je ijedna zajednica, onda je to ova u New Yorku uvijek s ponosom o Hrvatskoj govorila.
drugog naroda.